Jutro na grmeću, maglovito, mi smo mislili napraviti neku supicu, ali nismo imali mrkve, zato smo našli danas divlju mrkvu. Sad ću vam pokazati kako. Ona može narasti do 80 cm visine, a ona je trenutno oko 50 cm. Prekrivena je dlakicama, ne vidiš. Stabljike. Da. Sad ćemo je probati ščupati. Teško se čupa. Evo je. Ali bijela nije. Da, nije naravno da ste tako domaći. Evo sad vidite kakav je list i kakav je cvijet. Ali u tome ima jedan problem. U istom rodu štitarki, da. Postoji jedna smrtootrovna biljka slična kao ova, zove se kukuta. Razlika između jestive divlje mrkve i kukute je u ovome. Sad ću vam pokazati. Na svakom cvijetu ima neka kao posjeća na crnu tačkicu, a u stvari to su cvjetovi tamni. I ne možete pogriješiti. Znači na svakom cvijetu ima po crni taj cvjetić, tamni stvari. Eto. A mi sad ovo odešmo u supicu staviti. Ćao.